Svoju riječ dali su i naši iskusni i svima jako dobro poznati fotografi koji su obilježili Photo Days i prošle godine. To su Ivo Pervan i Damir Hojka, koji ujedno i promovira svoju prvu knjigu Znanstveno-fantastični uradak Savija. Kao stručnjak u fotografiranju, možeš nam reći kratki osvrt na sve ovo večeras i ovih dana što održavalo u Rovinju? Mislim da je velika stvar za hrvatsku fotografiju da je uopće ovako nešto organizirano, znači da fotografi po prvi puta imaju priliku biti prikazani na način na koji su to druge struke do sad već učinjene. To jest, svi imaju neke festivale, filmaši imaju Pulsku arenu, pjevači imaju Doru, Porin, razno razne festivale. Fotografi do sad nisu imali ništa i evo ovo je zgodna prilika da se te ljude istakne, da pokaže se da fotografija i itekako zanimljiva može biti i filmična, to jest televizična u ovom slučaju, i da na taj način se daje jedan veliki push bilo kome ko ulazi u fotografiju, jer taj zna da će sad i on kao, ne znam, kolega pjevač moći doći jednog dana pred ljude, biti pohvaljen za svoj rad, prikazati ono o čem je razmišljao prošlih godina i pretočio to u fotografiju. Ja se nadam da će ovaj festival postati jedna tradicija, jer osim njega mi nemamo ništa drugo slično u Hrvatskoj. A iskreno mislim da je ekstremno potrebno ovako nešto i pogotovo velim kad vidim radove, čini mi se da su vrlo kvalitetni. Gospodine Pervan, vi kao jedan renomirani stručnjak, možete nam reći svoje dojmove odnoseći se na ovu godinu i na prethodnu godinu, znači na natjecatelje, njihove radove? Pa ja vam mogu reći ono što sam planirao reći, da sam ja bio pobjednik, da su me proglasili pobjednik. Reka bi da ja nisam pobjednik, večeras je pobjedila fotografija. Večeras su pobjedili dobri i pametni ljudi u Hrvatskoj koji su shvatili koliki je značaj fotografije. Jer značaj fotografije je nevjerojatno veliki i ja bih molio sve odgovorne ljude u ovoj zemlji da shvate ovo što ću sad reći. Fotografija može postati strateško oružje male zemlje Hrvatske. Zašto? Imamo izuzetno lijepu malu zemlju, imamo izuzetno pametne, nadarene i vrijedne ljude. Evo, čuli ste večera šta stranci govore, da ne bi neko mislio da sam subjektivan, ali ja govorim kao čovjek koji obaša svit, koji je vidio šta drugi rade i tvrdim to na toj osnovi. Imate kakvu poruku za buduće natjecatelje? Samo ustrajnost, rad i rad i samo rad. Za sam kraj morali smo dati riječ direktoru festivala Photo Days da nam podnese kratki osvrt na prethodnu i ovogodišnju dodjelu i zaključi ovaj drugi po redu uspješni festival fotografije. Mi smo lani započeli Photo Days ne bi li pozicionirali struku gdje je i mjesto. Mnogo je puta pozicija fotografa bila zapostavljena i promatrana isključivo kroz njegovu zanatsku komponentu. Lani se javilo na naš natječaj 350 autora sa nekih 5400 fotografija. I sve je bilo jako lijepo, divno i krasno. Stvarno su nam i svi fotografi bili zahvalni, fotografska zajednica. Međutim, naša je misija malo ove godine redefinirana. Puno smo učili i kao što sam rekao na ovoj završnoj riječi, često citiram priču da je najkraći put do sebe je put oko svijeta. Tako smo zaista htjeli dozvati i konsultirati svjetska lica, svjetske majstore fotografije, ne bili valorizirali hrvatsku fotografiju, da vidimo mi malo zaista gdje smo to mi u svjetskim okvirima. Sastav žirija je toliko bio respektabilan da vam je u prvih mjesec dana natječaja već natječaj došao do 10.000 na koncu 10.800 fotografija sa 690 autora, što predstavlja apsolutni rekord na ovim svim prostorima. Rekao je Redić, također vidljivo zadovoljan odazivom stručnog žirija, mahom svjetski poznatih lica ovog posla. Evo, Patrik je došao iz Los Angelesa. Čovjek snima film u Hollywoodu za Mela Gibsona. Nije mu teško, sjeo ovdje, 12 sati je letio, došao u Rovinj, ovdje je odsjeo, bit će tu jedan dan i opet 12 sati nazad.
i čuli ste ga šta je rekao. Osobita mu je čast da je došao na Foto Dejse. Rainer Opoku, jedan od najvećih svjetskih kustosa, sa galerijom u Majemiju, prebivalištu u Kelnu. Evo ga, tu je, došao je. Došao vam je i direktor art kluba Benetton. Svi su oni pregledavali isto tako i portfolio naših fotografa. Što to znači za našu fotografsku zajednicu? Prekrasna priča. I što reći za kraj? Nego nadajmo se da će ovo jedinstveno događanje u Hrvatskoj postati prava tradicija koja će iz godine u godinu privlačiti najpoznatija, kako domaća, tako i svjetska lica, te otkrivati neka sasvim nova.